Energija. Kada izgovorimo ovu riječ, obično zamislimo ogromne elektrane, naftne bušotine ili kilometre žica. Ali sada zamislite svijet u kojem nema potrebe za izvorima fosilnih goriva, a opskrba energijom je autonomna i samoodrživa. Svijet u kojem ne morate razmišljati o točenju goriva u vaš automobil, plaćanju računa za energiju koji raste svake godine ili punjenju telefona. Moći će raditi bez punjenja cijeli svoj vijek. Što ako vam kažem da postoji tehnologija koja je već u mogućnosti sve ovo pretvoriti u stvarnost? Tehnologija generatora energije bez goriva, ili GBG-a, može proizvesti neograničene količine sigurne i jeftine električne energije, značajno smanjujući naše troškove. Ovaj uređaj pretvara u električnu energiju energije koje su već prisutne oko nas u neograničenim količinama. Što povijest zna o tome? Postoji mnogo različitih oblika energije, uključujući toplinsku, svjetlosnu, kinetičku, električnu, kemijsku i gravitacijsku. U svemiru postoji manje poznati oblik energije koji se naziva energija nulte točke, koja sadrži mnogo više energije po jedinici volumena nego druge vrste energije. Fizičari Richard Feynman i John Wheeler jednom su izračunali da je energija nulte točke vakuma redove veličine veća od nuklearne energije. Zapravo prostor unutar električne žarulje sadrži dovoljno energije iz polja nulte točke da proključa cijeli svjetski ocean. Ne primjećujemo energiju nulte točke jer postojimo unutar nje. To je temeljno stanje materije i energije. Neki fizičari imaju teoriju da je to temelj gravitacije i inercije. Godine 1875. Wesley Gary demonstrirao je mehanizam koji je generirao vlastitu energiju, neku vrstu perpetuum mobile. Oko 1925. istraživač Lester Hendershot otkrio je da može stvoriti magnetske oscilacije u željeznoj šipki postavljenoj nasuprot trajnog magneta i nekoliko elektromagnetskih zabojnica. Dr. Thomas Henry Morey predstavio je svoj izum znatiželjnim inženjerima. Uređaj bi mogao napajati električna opterećenja, a pritom generirati vlastitu energiju. Neki modeli mogu proizvesti tisuće vata. Stotinama godina, mnogi pokušaji integracije takvih uređaja u naš svakodnevni život bili su neuspješni zbog umjetnog potiskivanja znanstvenog i tehnološkog razvoja. Nakon što pogledate ovaj video, moći ćete samostalno sastaviti neke od predstavljenih GBG-ova. Danas, u svijetu postoji mnogo modela GBG-ova koji se temelje na različitim principima i pretvaraju različite oblike energije u električnu. Ove tehnologije imaju potencijal radikalno promijeniti život društva i postati dostupne svima, uključujući i vas. U listopadu 2023. Međunarodni kongres o slobodnoj energiji održan u Švicarskoj, gdje su dizajneri iz raznih zemalja razmjenjivali dugogodišnja iskustva i demonstrirali svoje izume. Neke od njih ćemo vam predstaviti u nastavku. Izumitelj i stručnjak za električnu energiju, grijanje i solarnu energiju, Hartmut Dobler, demonstrira je funkcionalnu elektranu koristeći statički vodeni stupac. Instalacija je klasičan paternoster ili jednostavnije rečeno kontinuirano pokretno dizalo. Nalazi se unutar stupca ispunjenog vodom. Paternoster se sastoji od brojnih kanti učvršćenih na zatvorenom lancu u kojoj se pumpa određena količina zraka iz kompresora na dnu stupa. Kao rezultat toga, kante se dižu i spuštaju zrak na vrhu stupa perešću se i tonu natrag u vodu. Lanac prenosi vrtnju na generator koji pokreće kompresor i proizvodi dodatnu električnu energiju. Imamo standardni kompresor snage cca 7,5 kW pri punom opterećenju. I on nam puni zrak. Radi na otprilike pola snage, oko 4 kW. To je posve dovoljno da se te posude za uzgon potpuno napune zrakom. Ova instalacija, visoka oko 8 metara, nalazila se oko 3,5 godine u gradiću zvanom Spič, u blizini grada Kolna. Generator je proizvodio oko 58 kW snage, dok je kompresor trošio oko 4 kW. Tako smo imali izlaznu snagu od 54 kW električne energije, koju smo rasipali na grijače tijelo. Potpuno smo odustali od korištenja električne mreže i svu energiju pretvorili u toplinsku. Kasnije je sustav moderniziran.
Visina mu je povećana na 10 metara, čime je generator proizveo preko 100 kW snage. Kompresor je i dalje trošio 4 kW, dajući 96 kW korisne energije. Sada je visina 25 metara, snage 500 kW. Ali više ne stoji okomito na površini, nego je obušena u zemlju. Imamo otprilike 510 kW električne snage na generatoru, ali sada za ovu količinu koristimo dva kompresora, svaki od po 4 kW, dakle dva kompresora spojena su paralelno. Još nam ostaje 502 kW dodatne snage. Imamo ovu elektranu i naravno imamo gravitaciju. To je slično situaciji kada olovka padne prema dolje. Međutim, jedinstvenost naše elektrane je u tome što koristimo obrnuti učinak kroz uzgon. Ne bih trebao ograničiti granice sustava samo na samu elektranu. Ključno je također uključiti stvarnu gravitaciju koju osjećamo ovdje na Zemlji u jednadžbi. Tada cijela slika izgleda sasvim drugačije. Kada bismo pronašli mjesto u svemiru gdje nema utjecaja gravitacije, ovaj uređaj ne bi funkcionirao. Sljedeća tehnologija temelji se na plazmoidima. Informacije o kojima su bile potisnute dugi niz godina. Malcolm Bendel uspio je preusmjeriti energiju kavitacije, odnosno implodiranja plazmoida, u korisne svrhe. Prema riječima znanstvenika, on je stvorio model za ujedinjenje plazmoida, koji omogućuje dovođenje svega u svemiru u jednu metriku. Prema njegovoj teoriji, svi procesi u svemiru imaju svoje rezonantne frekvencije, koje su povezane jednom matematičkom pravilnošću. Dakle, ono što sam htio učiniti je usmjeriti materiju na energetski pogon, o čemu ću vam govoriti, ali sve to proizlazi iz modela ujedinjenja. Dakle, ono što sam doznao je da je to kao dvije spirale, kako sam rekao, sa sferom koja implodira, da kada mjehurić implodira, ide od sjevernog do južnog pola. I postoji nekoliko različitih načina na koje to možete učiniti, jer to ovisi o razinama energije i ovisi ponekad se probije sama od sebe. Ali svejedno temeljna stvar je da je to simbol beskonačnosti. Dakle, u osnovi taj simbol beskonačnosti predstavlja točku u kojoj imate jednake i suprotne sile i imate ravninu nule točke, što bi u kvantnoj fizici nazvali horizontom događaja. Ja to stvarno zovem zrcalna ravnina, jer vraćajući se na moju plazmoidnu infuziju, nekako sam pomislio, dobro, treba će mi vremena, to ima veze s vremenom. I ova tehnologija je nova industrijska revolucija. Plazmoidi i znanje o njima bili su potisnuti mnogo godina. Ovo je ono što mi generiramo, zar ne? Ovo je plazmoid, to je strukturirana plazma. I ako dođe ovdje, onda može uhvatiti vodik. 432 je ono što je unutra, sfere. Možete vidjeti gore, sfera od 2 inča, sfera od 3 inča, sfera od 4 inča. Količina sekundi u danu je 86.400, promjer sunca je 864. Mjesečev kvadrat je 864, to nije slučajnost, 864.000 milja. Dakle, što ovaj stroj radi? Sunce je uređaj za utiskivanje frekvencija iz etera u materiju. Ponovio sam sunce. Ovo je dio tehnologije, ali se temelji na obrnutom inženjeringu sunčevog procesa. Dakle, ovdje imamo gornju sferu, a ovo je druga sfera na dnu. Dakle, imamo sjeverni pol i južni pol. U sredini imamo ekvatorijalnu zonu. U kvantnoj fizici to je vaš horizont događaja. Što radi? Imate pozitivan i negativan kraj, sjeverni pol, južni pol, plus tako da imate nultu točku koja je ekvivalentna Schumannovoj šupljini na Zemlji, gdje se ne može pojaviti nikakva materija jer u toj nultoj točki nema frekvencije. I to je tajna hladne fuzije. Ono što radimo je vakuum koji se mijenja iz, imate, radite na benzin, i onda ga morate zamijeniti. Dok zatvarate benzin, povećavate vakuum zatvaranjem prigušnice. Obično bi zatvaranje prigušnice značilo da će se motor zaustaviti.
Dakle, ali pokušavamo postići ravnotežu između prigušnice koja stvara više vakuma, tako da dolazi do stvaranja više mjehurića i plazmoida i više vakuma koji dolazi kroz mjehurić, za razliku od ravnoteže koja ima dovoljno benzina jer nam je potreban ugljik da bi taj proces tekao. Suština je da tehnologija, sustav je potpuno napunjen, voda je potpuno napunjena, to znači da nemamo ugljični monoksid sve do nula ugljičnog dioksida bez ugljikovodika i kisik natrag na atmosfersku razinu. Imamo kisik, a ugljik dolje. Uopće nema ugljika na mlaznim turbinama, nema čestica ugljika u zraku, što znači da je motor sa unutarnjim izgaranjem čišći od bilo koje druge tehnologije. Dizel ima 100 puta veću gustoću energije, 100 puta veću gustoću energije od baterije. Dakle, imate sferu od 4 inča, sferu od 3 inča i sferu od 2 inča. Središnji je vrtložna vodilica i zatvorena je. Ispušni ventil je na vanjskoj sferi, a zatim na unutarnjoj sferi je vakuum. Dakle, jednaka i suprotna sila. U svakom slučaju, vraćamo se na naš 432 koji je tajna svemira. Imamo, ovo je presjek onog što smo pokazali sa automobilom i ovi su spojeni zajedno. Uglavnom, ovo postaje sjeverni pol, ovo postaje južni pol, ovo ima vodu i plazmoide koji dolaze ovamo stvarajući negativan kraj. Ovo je pozitivan kraj koji je smrt i uništenje ili restribucija. Ovo je sila koja razdvaja stvari, jer u osnovi kad imate ta suprotna tornada, možete ih imati u mnogim konfiguracijama. Vi koristite temeljnu stvar svemira, procese u svemiru. Ono što želim reći je da s plazmoidnim modelom unifikacije, to znači da usklađuje sve stvari sa tom metrikom, možete shvatiti tehnologiju, jer vi znate rezonantne frekvencije, znate paradoks nule i sve. I to je temelj tehnologije. Kad dosegnete neku X frekvenciju, kao kad kuhate vodu, čujete neposredno prije nego što proključa i faznu promjena utihne. Nema vibracija jer mijenja fazu. Zar ne? A energija ulazi jer je potrebna ta energija. Promjena faze. Dakle, ne samo da uvlači toplinu, već uvlači čak i vibracije koje dolaze iz tog kuhala. Tako na isti način kao što koristim udarni val iz motora, udarni val, kako bi dao poticaj za kemijske promjene. Taj udarni val je zapravo dio otpadne energije motora. To je sustav obnove otpadne energije, to jest koristimo plazmoide da zagrabimo tu otpadnu energiju i stavimo je u motor i ispraznimo je. Istraživači demonstrirajući svoje instalacije ističu da su izrađene od materijala i komponenti dostupnih svima. To su primijetili i drugi izumitelji s kojima smo mogli komunicirati izvan kongresa, a inženjer iz Zimbabvea, Tapiwa Mufungani, primjer je kako se može, u želji da se pomogne ljudima, sastaviti izvor električne struje bez goriva od već dostupnih i lako pristupačnih materijala. Njegov uređaj sastoji se od tri baterije i inverzera za pretvaranje istospjerne struje u izmjeničnu, što omogućuje spajanje standardnih kućanskih aparata, kako bi osigurao da baterije daju potrebnu izlaznu snagu bez da ostanu bez snage, koristio je nekoliko metoda za njihovo stalno punjenje. Za taj uređaj koji smo napravili sredinom 22. bio je to jednostavno popis uobičajeno dostupnih materijala. Koristili smo neke olovne baterije, većina njih mislim da su one koje smo koristili u ovom slučaju bile baterije 12 V i 24 Ampere sata. A onda smo također morali pomoću sustava s inverterom koji nekako uspijeva, znate, pretvoriti istosmjernu struju u izmjeničnu i nekoliko stvari koje su nam bile potrebne da sustav radi prilično učinkovito. Mislim da smo morali iskoristiti preklopnik koji je došao također na kraju. Imali smo i neke električne punjače za koje smo koristili kondenzator od 1 do 4 kV. Također koristimo neke tranzistore, brojne diode, elektrolitske kondenzatore i one keramičke. Dakle, u osnovi ti uređaji koje sam upravo naveo vrlo su uobičajeni uređaji. Nije ih teško nabaviti, svatko može doći do njih.
Naravno, baš kao i svaki drugi uređaj, postoje određena načela kojih se zapravo treba pridržavati. Naprimjer, principi pretvorbe energije. Znate, imate bateriju s kemijskom potencijalnom energijom. Odatle dobivate svoju električnu energiju. Zatim također slijedi neka načela pretvorbe električne energije iz istosmjerne u izmjeničnu. To je također prema standardu. Mislim da je to jedna od stvari koje koristimo u našem sustavu, jedinstven dizajn strujnog kruga koji recimo proizvodi vrlo zanimljive efekte očuvanja i pojačanja energije. Onda mislim da je druga stvar koju možemo koristiti, mislim da je to punjenje samih uređaja energijom zračenja ili atmosferskim elektricitetom, ako to tako mogu nazvati. Elektromagnetsko zračenje je nešto što nas često okružuje, a moć koju ima recimo manje više je vrlo ključna u radu svemira. Dakle, ako imate metodu recimo da dođete do te energije, to će vam zapravo dati potencijal da ponovno punjenje ili napajanje vaših sustava na neodređeno vrijeme. I povrh toga, također, možemo koristiti neke principe telurskih struja na Zemlji. Dakle, telurske struje su u osnovi prirodne električne struje koje su više manje na površini ili ispod površine Zemlje, a teku paralelno sa Zemljom. Mislim da je treća pa poluga koju možemo koristiti u ovom slučaju, to je snaga, recimo vode u zoni isključenja. Jedan čovjek koji je napravio vrlo recimo dobro upućen članak pa jako dobro upućeno istraživanje o toj temi je čovjek po imenu Gerald Polak. To smo vrlo brzo otkrili zahvaljujući jednoj neobičnosti o kojoj neću govoriti u detalje. Dakle, ovo je komora koju vidite ovdje, ali evo je gel. Uz gel smo stavili vodu s česticama. Te čestice su male kuglice koje se nazivaju mikrosfere. Možete ih pogledati ovdje. I čim smo pogledali kroz mikroskop, vidjeli smo da doista postoji područje iz kojeg su ove mikrosfere bile isključene. I mislili smo da se možda u ovom području molekule vode poredaju na takav način da tvore neku vrstu strukture. I možete promatrati dinamiku procesa. Možete vidjeti kako se ovo područje s vremenom povećava. Jednom kada dodate vodu i sfere, to se počinje događati. I ovdje ostaje veliko područje. Ispod je za usporedbu skala od 10 mikrometara. Dakle, područje od oko 50 mikrometara je lišeno ovih čestica. Pa smo mislili da možda ovo područje raste nakon dodavanja vode. Ovo je vrsta strukture o kojoj Lin govorio, ima tendenciju rasta. Netko je rekao da mu moramo dati ime. Očito ime je zona isključenja jer isključuje. A zonu isključenja, ZI, lako je zapamtiti. I zato smo je nazvali ZI. Voda ZI, voda zone isključenja koja se nalazi ovdje. I naravno, počeli smo ga proučavati vrlo detaljno. Ali ako govorimo o univerzalnosti ovog fenomena, pokazao sam vam samo jedan slajd, ali zapravo smo gledali mnogo, mnogo različitih površina, mnogo vrsta kugli i slično. A zaključak koji smo izvukli je da mnoge hidrofilne površine stvaraju zone isključenja, a mnoge otopljene tvari i čestice su isključene. Dakle, ovo je vrlo općenit fenomen. Nagovijestio sam mogućnost da bi voda iz zone isključenja zapravo bila drugačija od normalne vode. Da bi molekule mogle biti poredane u nizu, ali nisam pružio nikakve dokaze. Koji dokazi postoje? Pa ovo su dokazi prikupljeni prije skoro 10 godina. Tada smo imali 8 dokaza, a sada ih imamo 13 ili 14. Neću ih sve nabrajati, možete brzo shvatiti koje su metode korištene, ali da sam to napravio, oduzelo bi mi sve vrijeme koje imam. Ali želim se usredotočiti na jednu od njih jer je ključna. Naime, ZI, ovo područje nije neutralno, već ima negativan naboj. To smo utvrdili mjerenjem električnog potencijala pomoću para elektroda između ovog i vanjskog područja. Zaključak koji smo izvukli iz ovih eksperimenata je da postoji materijal s hidrofilnom površinom koji se nalazi pored vode.
Zona isključenja koju smo otkrili ima negativan naboj, a područje izvan nje ima jednak pozitivan naboj. Ispostavilo se da je to neka vrsta baterije s odvojenim nabojima. Kako se to događa? Ovdje je to skematski prikazano. Koliko mi razumijemo, sve počinje s molekulama vode, a molekula vode izgleda ovako. Kisik s negativnim nabojem od minus 2 i vodik na svakom kraju s pozitivnim nabojem od plus 1. Energija dolazi i dijeli molekulu vode na pozitivni i negativni dio, jer već postoji naboj od minus 2 i 1 plus. Dakle, ovo je negativni dio. I upravo ta kombinacija OH spaja i tvori ovu isključenu zonu. Evo vidite. Dakle, u početku se stvara od vode i formira se od molekula vode koje se cijepaju. Prvo, to su jedinstveni dizajni strujnih krugova potpomognuti energijom zračenja. Također, potpomognutom snagom vode iz zone isključenja i telurskim strujama koje pokreće Zemlju. Dakle, obično počinjemo s baterijskim sustavima, oni su organizirani u sustav A i sustav B. Kao i svaka druga baterija, to je u osnovi recimo elektrokemijska proizvodnja energije. Dakle, u osnovi koristimo elektrone koji se generiraju iz tih reakcija za napajanje sustava. I mislim da je to standard. Ali onda naravno ključ ostaje u tome kako ćemo ih ponovno napuniti. Većina ljudi pita, jer za većinu ljudi kada koristite energiju, ona se naravno mora zamijeniti. Znate, energija ne može jednostavno pasti s neba, što je zapravo posebno točno. Dakle, način na koji onda dolazimo do recimo ponovnog punjenja ove jezgre, daći u odnosu na recimo referencu vode iz zone isključenja koju koristimo. Dakle, ono što ste otkrili o vodi iz zone isključenja je da je zapravo recimo manje više četvrta faza vode. Kad god postoji recimo ta polarizacija pozitivnog i negativnog na drugom kraju, automatski imate recimo razliku potencijala ili u osnovi elektromotornu silu koja vam omogućuje da nešto napajete. Dakle, ključ je biti u mogućnosti organizirati vrlo standardno recimo ćeliju koja radi nad principima vode u zoni isključenja ili vode četvrte faze koja vam omogućuje da proizvedete što je više moguće struje za ponovno punjenje ovih baterija. Kada zapravo imamo vodu iz zone isključenja, ključno je moći postaviti pravu katodu i anodu. Dakle, u osnovi vam je potreban ključ, recimo, vodljivih materijala, ali tada jedna mora biti malo vodljivija od druge kako biste mogli dosljedno puniti bateriju. Dakle, jednostavnim rječnikom, dok sustav A radi, sustav B se puni. Zatim, u slučaju da se sklopka za prebacivanje prebaci na sustav A na sustav B, sustav A sada se puni tim procesima. To ne postoje recimo sustav punjenja. Dakle, ono što na kraju imate je jednostavno dugotrajan sustav. Jer definitivno ako ste u stanju dosljedno hraniti svoj sustav i istovremeno ste u stanju izvući razumne količine energije koja ne dođe do točke iscrpljenja, on će više manje raditi u nedogledu. Dakle, iz naših podrobnih testova, kao što sam spomenuo, prvi koji smo uspjeli napraviti onaj 22. kolovoza imao je izlaznu snagu od 1 kW. To je otprilike 1000 W, ali nije ograničeno na to. Skalabilan je jer se u osnovi isti principi mogu koristiti za bilo koji drugi sustav višeg reda. Kao što ste primijetili, GBG-ovi prikazani na videu rade na različitim principima. Sada ćemo vam pokazati još jednu tehnologiju gdje su električni motor i generator spojeni na jednu osovinu. Takvi se strojevi nazivaju AMAFORMERS ili motor generatori. Koriste se za pretvorbu električne energije iz jednog skupa karakteristika u drugi, na primjer, s frekvencije od 40 Hz na 400 Hz. Mnogi prototipovi su pokvareni u pokušajima da se stvori takav GBG. Čini se jednostavnim. Dovedete energiju koju generira generator natrag u motor i dobit ćete autonomni stroj koji održava neovisnu rotaciju bez vanjskog unosa energije. Međutim, to nije tako jednostavno. Službeno u znanstvenim krugovima ne postoji poznati conformer koji može funkcionirati kao GBG. Brojni su izumitelji pokušali uzeti izlazni napon iz generatora i vratiti ga natrag u motor kako bi postigli neovisnu rotaciju. Ali čim je vanjsko napajanje isključeno, sustav je stao zbog nedostatka energije. To je logično, budući da je učinkovitost bilo kojeg stroja uvijek manja od 100%, pa bi se trebao zaustaviti kada se vanjsko napajanje isključi. Usporenje generatora događa se prema Lenzovom zakonu i predstavlja nepremostivu barijeru.
Međutim, naš sljedeći heroj uspio je zaobići ovu barijeru. Ne, nije išao protiv Lenzovog zakona, već je krenuo drugim putem, otkrivši da se dodavanje energije događa u generatoru s rotorom napravljenim od trajnih magneta. Povezao je to s gravitomagnetskim učinkom. Nažalost, u naše vrijeme razvoj na području GBG tehnologije nije dobro došao od strane tradicionalne znanosti. Stoga je autor želio ostati anoniman. To je donekle neobičan fenomen, jer po svojoj prilici izvlačimo energiju iz kvantnog vakuma, posebno iz kvantnih fluktuacija vakuma. Kroz interakciju sa gravitomagnetskim poljem također razmatramo aspekte vezane uz kvantnu gravitaciju. Zatim, svjetlost prolazi kroz anomalije u Lorentzovoj sili. Dakle, možemo postići praktički pomak električnog naboja generiranjem elektrona. U našim daljnjim istraživanjima, koja ćemo provesti u bliskoj budućnosti, također planiramo istražiti mogućnosti ne samo kretanja električnog naboja, već i prisutnosti energije koja hrani kinetičku energiju sustava. To je rotacijska mehanička energija. U trenutnom istraživanju ovaj aspekt još nije dokazan, ali se pretpostavlja da postoje ova dva učinka i pomicanje električnog naboja, dakle električne struje, i mehanička energija koja proizlazi iz sila i energije izvučene iz kvantnog vakuma. Ovaj uređaj možemo koristiti bilo gdje u svemiru, jer ćemo svugdje pronaći kvantne fluktuacije vakuma. Odnosno, u bilo kojoj točki svemira, pod bilo kojim uvjetima, bilo da se radi o geomagnetskim poljima ili planetarnim poljima. Trenutno naš uređaj ima ocjenu učinkovitosti od 200%. Svrha konstrukcije ovog uređaja bila je jednostavno pokazati da imamo sposobnost izvlačenja energije bez korištenja goriva. Koristi samo magnete i vodiče. To je napredni sustav za prikupljanje električne energije koji se temelji na najnovijim dostignućima u znanosti. Sljedeći uređaj, koji smo već dizajnirali, moći će u osnovi autonomno generirati struju. Možemo ga poslati u udaljena područja gdje nema mreže, gdje nema ničega, a uređaj će osigurati električnu energiju korisniku ugradnjom u stambeni prostor. Nevjerojatno. Doista, takve tehnologije imaju potencijala radikalno promijeniti situaciju u kojoj milijarde ljudi na planetu pate zbog nedostatka resursa i mogućnosti, a klimatske promjene predstavljaju prijetnju našim životima i životu planeta. Ali to nije sve. Sljedeće ćete vidjeti kako je izumitelj iz Kazahstana uspio natjerati obični vodeni kotač da se rotira neograničeno dugo bez vanjskog napajanja energiju. Stroj se sam napaja i isporučuje električnu energiju potrošaču. Dok sam ovo razvijao, proučavao sam različite strukture i polja. I kad sam stvarao uređaje, bili su različiti, ali svi su proizlazili iz jednog koncepta. Bilo je potrebno koristiti kotač, odnosno velik zamašnjak, koji u različitim konfiguracijama. Dok sam istraživao, otkrio sam rješenje. Stvoriti uređaj s vlastitim napajanjem od 12 volti, koji je ipak sposoban proizvesti veliku količinu energije. Zbog toga sam koristio sve zakone fizike, pa tako i princip poluga. Posljedično, što je poluga duža, to će se više energije prenositi. Na temelju toga uveo sam simbiozu. Objedinio sam svo znanje stečeno u 8 godina prakse i razvio vlastiti motor. Inspiraciju sam crpio iz hidroelektrana. U čemu je problem princip rada hidroelektrane? Voda se dovodi pod pritiskom i vrti turbinu. Napravio sam nešto slično, ali bez pritiska vode, koristeći umjesto toga zamašnjak. Određena količina vode dovodi se do zamašnjaka koji okreće remenicu. Ta remenica aktivira generator.
koji zauzvrat napaja vlastitu bateriju i pumpu, nastavljajući opskrbu za daljnju potrošnju. U osnovi to je zatvorena petlja. Voda se dovodi do zamašnjaka, zamašnjak pokreće generator, zatim generator pokreće pumpu i ciklus se nastavlja s radom. Što je zamašnjak veći, više energije će se posljedično prenijeti na remenicu generatora. Njegova učinkovitost nema granica jer se zamašnjaci mogu povećati u veličini, što znači da se kružni oblik može proširiti i mijenjati. Recimo, sklopio sam jedan od 1,5 metra, a može se napraviti još 6 metara, 7, 10 metara, ovisno o tome koji generator treba zavrtjeti i koja količina potrebna da se to postigne. Ne zahtijeva dodatnu snagu jer će biti samoodrživ. Potrošnja struje ovog generatora je 12 volti, 180 vata, dok će potrošač dobiti napon od 220 ili 380 volti, dok će izlazna snaga biti 5 kW ili više. Za ovaj uređaj trebat će vam jednostavne komponente koje su lako dostupne na našem tržištu. Kao što su osnovni čelični profili, aluminijski profili, ležajevi, sve to možete lako nabaviti. Ne koriste se nadnaravni materijali. Može raditi neprekidno na jednom punjenju tekućinom od 1 do 10 dana, 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu i ne morate se brinuti da će zastati. Ključno je regulirati razinu vode. Ako voda malo ispari, samo dolijte i to je to. Moj generator je ekološki prihvatljiv, s komponentama koje je moguće u potpunosti reciklirati. Potpuno čist, bez ikakve emisije, može raditi non stop u različitim klimatskim uvjetima. Nema razlike ili hladno ili vruće, radit će o svim temperaturnim fluktuacijama u rasponu od plus 40 do minus 40 stupnja Celzijusa. Cijeli grad se lako može opskrbiti grijanjem i strujom. Slično tome, kad se konstruira, radit će se u masovnoj proizvodnji. To neće biti jedna velika jedinica, bit će mnogo malih koji će se međusobno nadopunjavati. U slučaju kvara jedne jedinice, odnosno jednog generatora, oni će kompenzirati za njega. I neće biti ograničenja. Bilo da vam trebaju kilovati, megavati ili gigavati, možete ih povezati, kombinirati i proširiti, kako za gradove, tako i za sela. Prednost će biti u tome što nećete morati razvlačiti kablove kilometrima. Možete ga instalirati na mjestu gdje je naselje, servisirati ga i nazirati. S takvim generatorom možete napajati ne samo grad, nego i državu. Tako ćemo u praksi dobiti više informacija o uvjetima za pojedinu zemlju i njihovim potrebama, kako bi svako kućanstvo imalo toplinu i struju. Što više, uzet ćemo u obzir klimatske uvjete jer su svugdje različiti zbog različitih klimatskih zona. I temelju toga odredit ćemo što je potrebno za svaku lokaciju. Ovaj uređaj se sastoji od generatora, glavnog bubnja, kontrolera, pretvarača i baterije od 12 volti. Što se tiče specifikacije, ovaj generator proizvodi 220 volti sa snagom od 10 kW. Regulator ga prenosi u bateriju u spremište, a pretvarač ga dalje koristi za potrošnju. Možete povećati snagu struje, na primjer, ako je baterija dizajnirana za 6 sati, možete produžiti na 10 ili čak 20 sati rada, ili čak da radi danima. To će ovisiti o kapacitetu baterije, broju ljudi kojima je potrebno napajanje i potrebnim kapacitetima. Tehnički detalji su sljedeći. Imaćete pumpu koja radi na 12 volti snage 180 vati. Ova pumpa će opskrbljivati vodom glavni bubanj brzinom od 2 litre u sekundi, što će zauzvrat okretati sam generator. Koje su prednosti ove jedinice? Nema složene komponente. Svaki dio se može popraviti i dostupanje. Za nekoga u udaljenom području poput farme ili otvorene stepe, posjedovanje ove opreme s rezervnim dijelovima omogućuje im da je sami zamijene i poprave, ako je potrebno i da nastave koristiti. Ovdje nema ništa komplicirano, jednostavno je. Davajte. Upravo predstavljena tehnologija temelji se na dobro poznatom vodenom kotaču, a sljedeći razvoj temelji se na još jednom poznatom uređaju, elektromotoru. Holcomb Energy System je znanstveno otkriće u području 100% čiste energije,
Iako generator izgleda slično konvencionalnom elektromotoru, on radi bez pokretnih dijelova, stvarajući rotirajuće magnetsko polje u nepokretnoj armaturi. Ovaj izum koristi interakciju spinova elektrona za hvatanje oscilacija energije okoline. Holcomb Energy System koristi standardnu tehnologiju generatora i namotaja motora, tako da se može sastaviti bez ikakve egzotične tehnologije. Generator će moći napajati domove i tvrtke, kao i električne automobile i druga vozila poput zrakoplova. Minijaturne inačice će moći napajati uređaje i elektroniku. Sjedimo ispred pokaznog uzorka ugrađenog generatora električne energije. Ovo je ugrađeni generator električne energije kapaciteta 40 kW. A što ugrađeni generator struje znači je da uzimamo energiju iz mreže i dovodimo je u jedinicu i izravno iz jedinice na iste terminale. Dakle, udvostručite izlaznu struju ili smanjite ulaznu struju. Dovodimo struju na terminale vanjskog statora i struja pobuđuje rotor i stator. A oba su u čvrstom stanju, ne pomiču se. Ali ta pobuda dovodi do dvostruke izlazne struje u odnosu na ulaznu struju. A struja zapravo dolazi od električnog čelika. To je prilično zamršen mehanizam. Ali u osnovi elektrotehnički čelik izrađen je od željeza. A željezo slučajno ima 4 nesparena elektrona. Većina elektrona je uparena, tako da neće stvarati magnetsko polje. Ali 4 elektrona željeza su nesparena. To znači da će se magnetizirati, a ako je atom željeza mali magnet, onda će se spojiti u bazene koje nazivamo magnetskim domenama. A onda su ti mali bazeni magnetizma raspoređeni na takav način unutar elektrotehničkog čelika, u kojem je raspored takav da se minimalna količina energije mora staviti u sustav da bi se održao njihov položaj. Ako testirate količinu magnetskog polja koja otpušta električni čelik, u biti je jednaka nuli. Ali ako pobudimo taj električni čelik, kao što radimo sa strujom iz mreže, tada se ta magnetska domene same usklade. A kada se usklade, daju ogromne količine struje. Dakle, potrebna je možda jedna jedinica struje da bi ova jedinica proizvela 4 jedinice struje. Ovo je naš ugrađeni generator struje koji napaja cijelu ovu zgradu koja ima 12.000 četvornih stopa. Ima nekoliko komponenti. Glavna komponenta je ovo plavo kućište ovdje. Zapravo je kućište zavojnica koje možete pronaći u električnom generatoru ili elektromotoru. Onda unutar onog što ne možemo vidjeti odavde postoji jezgra koja je jezgra za namatanje. U interakciji je s mehanizmom statora, kada uzmemo struju iz pogona, pobudi vanjsku jezgru, pobudi unutarnju jezgru koja za uzvrat u interakciji generira dvostruko više energije. Nekoliko pomoćnih komponenti koje zapravo nisu tako veliki kao mehanizam statora, ali su važne. Ovo je niz kondenzatora koje koristimo na unutarnjoj jezgri. Također imamo još jedan niz kondenzatora koji podržavaju vanjsku jezgru. A ovo je niz prijenosnih sklopki koje nam omogućuje uključivanje i isključivanje kondenzatora kako želimo. Dakle, velika komponenta je u osnovi kućište slično elektromotoru od 40 kW sa središnjom jezgrom od bakra namotanog na električni čelik i nizom kondenzatora. To je zapravo sve što nam je potrebno za proizvodnju energije.
Sada ako imate samostalnu jedinicu, ovo bi radilo na isti način. Osim što bi imalo mehanizam baterije koji bi bio međusobno povezan. Tako da kad prođe kroz nulu, što sva izmjenična struja radi dva put po ciklusu, jedinica nastavlja raditi. Dakle, ugrađeni generator električne energije i druga jedinica koju smo upravo pregledali je samoodrživa jedinica. Željezo, ako je pobuđeno, izbacit će 4 puta više energije nego što je potrebno za pobuđivanje u ovom sustavu. Dakle, očekujete povrat od 500%. A ukupna količina koju je jedinica sposobna izbaciti ovisi o veličini jedinice. Energija se stalno stvara spinom elektrona atoma željeza. Ljudi su me pitali, pa čak i znanstvenici, pa koliko dugo će se elektron vrtiti? Mislim, ne možete znati puno o kemiji ili metalurgiji ili bilo čemu drugom i postaviti to pitanje. Jer kad bi se elektroni prestali vrtiti u elementima, svi bismo se provalili u prah. Postojao bi svemir pun prašine. Jer to je ono što svemir drži na okupu. Sljedeći uređaj o kojim ćemo vam govoriti razvio je njemački matematičar i poduzetnik Holger Thorsten Schubert. Dakle, što pretvaramo? Mi ne pretvaramo samo neutrina, mi pretvaramo cijeli nevidljivi spektar zračenja. Postoje različite vrste zračenja, uključujući i neutrina. Uzmimo njih kao primjer. I danas možemo precizno odrediti svaki pojedini neutrino. Znamo njihovu količinu po kvadratnom centimetru u sekundi, a budući da imaju masu, također imaju energiju. Dakle, potreba nam je pretvarač. U našem slučaju, grafen je taj koji se kreće. Ovo specifično gibanje grafena omogućuje nam jasno promatranje njegovih mikrovibracija ili drugim riječima grafenskog vala, to jest vibrirajućeg grafena, jer prima impulse od raznih vrsta zračenja, od temperaturnih razlika, od raznih zračenja, kao što su neutrina, koji prenose mali impuls na atomsku jezgru. A u kontaktu s raznim energijama, atomi grafena počinju vibrirati i stvarati oscilacije. Ovo je kretanje grafena. A sada želimo ovo gibanje pretvoriti u istosmjernu struju. Da bismo to učinili, imamo takozvani grafenski sendvič. S tim u vezi postoje jako dobre znanstvene publikacije koje opisuju kompresiju grafena između dvije dopirane silikonske pločice pod visokim tlakom u visokom vakumu, a unatoč tome grafen nastavlja vibrirati i kretati se. Ovaj sendvič od grafena naziva se i kvantna točka. Dakle, kvantna točka je znanstveni pojam. Ova kvantna točka također je vrlo dobro opisana u literaturi. A što se događa u kvantnoj točki? U kvantnoj točki grafen se pomiče gore-dolje. Pojavljuju se impulsi, a kosa raspršenja elektrona pod ispravnim kutom i odgovarajuće dopiranje materijala rezultira protokom elektrona u jednom smjeru. Strujanje elektrona u jednom smjeru je istosmjerna struja, a sada samo morate shvatiti da naš Power Cube nije jedna velika kvantna točka, već integracija mnogih malih kvantnih točaka poput mozaika. Mala kvantna točka je vrlo je precizno opisana u terminima znanosti i tehnike. Ono što se može precizno odrediti su mikrovibracije grafena, sposobnost poticanja elektrona u usmjereno gibanje i sposobnost dobivanja istosmjerne električne struje, kao u solarnoj ćeliji. Ako uzmemo malu solarnu ćeliju koja radi s izlazom od X, tada druga solarna ćelija pored nje s istim vanjskim uvjetima proizvodi dvostruko veću snagu. I oscilator koji koristimo, koji je generator oscilatora, naravno nije drugačiji. Power Cube je u osnovi velika solarna ćelija preklopljena u sebe za nevidljive spektre zračenja. Na ovim pločicama nalaze se kvantne točke, a to su grafeni, taloženi parom. Po ovom pitanju postoje neke zgodne simulacije i izračuni.
Ovo je također dobro zastupljeno na internetu i od strane nekih znanstvenika, a to znači da je kombinacija našeg znanja o energiji koju imamo na raspolaganju i našeg razumijevanja tehnologije, kako ona funkcionira u kontekstu inženjerskog razmišljanja, implementacija rezultirala Power Cube-om. Power Cube je sada jednostavno ostvarenje znanja, tehničke primjene i izvedbe. Počinjemo s testnim kubovima koji možda još nisu tako dobri kao oni koji će se u konačnici postaviti u podrume potrošača. Trenutno radimo u suradnji s industrijom jer sami nećemo moći proizvesti te Power Cube u potrebnoj količini. Naš pristup je sljedeći. Izrađujemo nacrt za uređaje, pružamo potpunu bazu znanja za njih i bavimo se intelektualnim vlasništvom za uređaje, uključujući patente i robne marke. A uz pomoć umjetne inteligencije prelazimo iz simulirane implementacije iz preciznih proračuna komponenti izravno u proizvodnju. Možete razmišljati o proizvodnom procesu na ovaj način. Odaću vam samo nekoliko tajni. Power Cube se ne sastavlja na jednoj lokaciji u cijelom svijetu, a svaka se komponenta razvija unutar tvrtke. Ključno je razumjeti da su mnoge komponente Power Cube-a postojeće elektronične komponente koje su već dostupne na tržištu. To je Power Cube. Kritični aspekt ovog Power Cube-a, inovacija, je neutrino voltaik pločica i imamo razne proizvođače koji ga proizvode pomoću ovih plazma procesa. Trenutno nismo u stanju proizvesti 100.000 ili 500.000 ili milijun Power Cube-a. Umjesto toga, u suradnji s industrijom, na kraju ćemo moći proizvesti ovih 1 milijun ili 2 ili 5 milijuna Power Cube-ova. Zalažemo se za ovaj pomak prema tim novim tehnologijama, jer sam osobno apsolutno uvjeren da je to jedini način da se ostvari sustavna promjena kako bi se kompenzirali nedostaci postojećeg sustava u sljedećih 10 do 20 godina. Jer sustav u svom trenutnom obliku postaje sve nepouzdaniji kako se udaljenost povećava. To znači da će polaganjem još tanjih linija žica na većim udaljenostima središnji sustav s vremenom postati krhki i ranjiviji. Prednost koju imamo u odnosu na konvencionalne obnovljive energije prilično su jednostavne. Ovo je obnovljiva energija, sposobna za osnovno opterećenje jer je dostupna non-stop, 365 dana u godini. U tom kontekstu, važno je da osnovni troškovi postanu značajno niži, jer cjelokupni troškovi održavanja, transporta, opskrbe i troškova mreže za energiju jednostavno ne dolaze u obzir. Dakle, energija u budućnosti, ako se inteligentno kontrolira, znači još manja potrošnja i može biti znatno jeftinija. I vjerujem da ćemo do tada postići jako puno za potrošače. Možemo im ponuditi pouzdanu energiju koja nije nepouzdana. To znači da nema problema sa sigurnošću opskrbe, da struje iznenada nestane zbog elementarnih nepogoda, uvijek je imaju i osigurana je po pristupačnoj cijeni. I ako mi možemo dijelom tome pridonijeti, onda sam ispunio svoju misiju. Ponovno, želim naglasiti da za mene postoje tri temeljna stupa koji podupiru naše društvo. Najvažniji stup je obrazovanje. Obrazovanje je alfa i omega, ok? Drugi je energija, a treći je voda. Drugim riječima, ako svijet, ako globalna populacija bude imala obrazovanje, znanje, dovoljno energije i dovoljno vode, onda će se kvaliteta života na ovom planetu značajno poboljšati. Imaćemo manje ratova i manje problema, a nabava vode i energije tehnički su preduvjeti. Radi se o davanju znanja ljudima. Tome težimo, a to je također i misija naše tvrtke. I svi kod kuće, na svom računalu, na svom mobitelu koji ste nešto shvatili, jednostavno vas želim danas zamoliti. Također, u vašem interesu, za vaše društvo, za vašu organizaciju, je da podijelite ovo znanje, a to ne znači da bi se trebalo oglašavati. Trebali bi prenijeti znanje da drugi dođu do njega, eventualno unaprijede znanje, a mogu se pojaviti još bolja rješenja za sve nas. Jer čak i to gdje smo danas, čak i s ovim fantastičnim proizvodom kao što je Power Cube, daleko je od krajnje granice. Jer tehnologija, fizika i znanost uvijek se razvijaju i samo moramo paziti da postojeći sustav ne ograniči u prednost znanja i pokušaju usmjeriti iz, rekao bih, nižih motiva, a to su uglavnom
novčani motivi. I pozivam sve koji mogu sami upijati znanje, da šire znanje i pomažu u tome. I ne radi se samo o tehnologijama koje imamo. Također se radi o mnogim drugim izvrsnim tehnologijama koje postoje u svijetu. Zato sam osobno veliki obožavatelj kreativnog društva, jer pojam kreativno stvaralaško kreativno društvo podrazumijeva upravo ono što se ovdje želi. Poželjno je da ljudi stvaraju rješenja iz kreativnosti. Uz rješenja svijet postaje malo bolji za sve. A kada bismo to postigli, to bi značilo da je svatko dao svoj dio. Sažmimo i pogledajmo sveobuhvatno prednosti generatora energije bez goriva. GBG-ovi osiguravaju slobodnu energiju potrebnim količinama. Rade neprekidno i pouzdano u svim klimatskim uvjetima. Potpuno su autonomni, ne zahtijevaju fosilna goriva, ne proizvode štetne emisije, omogućavaju napuštanje elektrovoda. Da, uvođenje GBG-ova značajno bi poboljšalo svačiji život. Nestalo bi potreba za punjenjem telefona i gorivom za automobile, kao i potreba za uštedom energije i brigom oko plaćanja računa. Energija je jedan od faktora koji utječu na cijenu svakog proizvoda. A ako je energija besplatna, cijene će postati niže. Štoviše, trenutno nije racionalno razvijati i implementirati tehnologije koje zahtijevaju velike utroške energije. Ali, ako se to ograničenje ukloni, čovječanstvo će imati priliku aktivno ih koristiti. Mogli bismo čak slobodno istraživati svemir, jer svemirska vozila ne bi bila ograničena zalihama goriva. S GBG-ovima bismo zaboravili da je energija ograničen resurs. Pa, zašto onda takva tehnologija nije još uvedena u naše živote? Zato što će uvođenje GBG-ova dovesti do temeljnih promjena u svim sferama društva. Ako se to dogodi u konzumerističkom formatu društva u kojem trenutno živimo, milijuni ljudi ostaće bez posla. Cijeli energetski sektor postaće nepotreban. Postojeći ekonomski sustav će se urušiti, a to će dovesti do masovnih nemira i kaosa. Međutim, ako prijeđemo iz konzumerističkog u kreativni format društva, tada će se izgraditi novi tip ekonomije, stvarajući uvjete kojima su svi ljudi ekonomski zaštićeni. Svaki pojedinac dobit će univerzalni i bezuvjetni temeljni dohodak, čak i ako ne radi. Te će moći besplatno učiti novo zanimanje. Implementacija GBG-ova omogućit će široku upotrebu drugih revolucionarnih tehnologija koje zahtijevaju veliku potrošnju energije. Ovo predstavlja ogroman skok u razvoju čovječanstva. To je rješenje problema koji se danas čine nerješivima. Za prelazak iz konzumerističkog u kreativni format društva potrebno je aktivno sudjelovanje samih ljudi. Jednostavno trebamo reći svima koje poznajemo o dobrobitima kreativnog društva. Jer međusobnim dijeljenjem tih informacija prirodno stvaramo javni zahtjev za promjenama u društvu. I sve što je potrebno je samo početi govoriti.